Prema rezultatima zadnjeg popisa stanovništva u Vukovarsko-srijemskoj županiji živi 20% manje stanovnika u odnosu na 2011. što je ujedno i najveći gubitak u Hrvatskoj. Kako popraviti situaciju jedno je od pitanja s kojim se uz ostala mora nositi županijska vlast, a zato se sazivaju i tematske sjednice poput ove. Nedavno je županija reagirala predstavljanjem prvog programa demografskih mjera, a ukupna izdvajanja za demografiju su rekordna. Jako puno sredstava i u ovom proračunu, blizu 10 milijuna, ide na neki način kroz demografske mjere. Ja ću samo krenuti, ali ne samo od županije, nego i od jedinica lokalne samouprave. Od rođenja djeteta do sufinanciranja vrtića, školske prehrane, nabave knjiga, putovanja u školu, putovanja studenata, stipendiranja studenata, kupnja prve nekretnine, pomoć obiteljima sa četvero i više djece gdje jedan roditelj ne radi. Dakle, niz mjera i svaka ta mjera ima svoju visinu, svoju cijenu. Dakle, idemo do onih, maksimalno do one granice do koje se može izdržati, a da nam sve ostalo nestane. Župan ponovno ističe kako će biti potrebna pomoć države u kontekstu demografskih problema. Uz postojeće mjere definirat će se i proširiti popis potencijalnih mjera i adresirati ih na Zagreb. Danas ćemo načelno raspraviti o svim detaljima i sazvati vrlo brzo sljedeću tematsku u kojoj ćemo donijeti zaključke sa elaboriranim stavovima i prijedlogom konkretnih pozicija sa kojih se i u proračunu nešto skida, a isto tako i zaključak koji će ići prema državnoj razini, jer gdje ćemo tražiti na razini RH da se neke stvari promijene. Naravno, najveći fokus treba biti na mlađoj populaciji. Županija je usvojila i već provodi neke od novih programa za koje se bilježi i znatan interes. Imamo iznimno veliki odaziv u mjeri koja pretpostavlja pomoć obiteljima s četvero i više djece. Dakle, umjesto nekih planiranih 150 obitelji, sad već imamo nekih 230 obitelji. Izniman interes je i za potporu studentima za prijevoz. Dakle, tu imamo nekih oko 800-tinjak već prijava. I natječaj koji danas zatvaramo za pomoć pri kupnji prve nekretnine. Dakle, imamo nekih 130-140 zahtjeva i danas, kao što sam rekao, je natječaj zatvoren. S obzirom da je ova županija u zadnjih 10 godina ostala bez 20% svojih stanovnika, zbog čega nije pretjerano reći da su prilike dramatične, trajan posao dužnosnika ostaje traženje rješenja za demografsku krizu i inzistiranje na državnoj pomoći. Do tada županija će pokušati s novim uredom za gospodarstvo izaći u susret poduzetnicima i na jednom mjestu detektirati njihove probleme te rješavati ih na brzi i učinkovit način za dobrobit gospodarstva kao jednog od demografskih generatora.